Kreće li YouTube možda u pravcu uh, koji nitko nije očekivao da će krenuti? Kad su kriptovalute, kad je Bitcoin u pitanju i cijela ova tematika, kad je Neil Mohan postao CEO na, na YouTube-u, cijela kripto zajednica se veselila. Baš smo bili svi happy, zato jer prvi put nakon, mislim, ispravite ako grešim, ali mislim 14 godina. Mislim 14 godina da je osoba koja je vodila tu priču koja je bila glavna, nije bila Crypto Friendly nije opće pratila nove tehnologije, nije pratila razvoj, nije pratila svijet u kojem, u kojem, pravac u kojem svijet ide. Kad su kriptovalute u pitanju, jednostavno i nismo ni očekivali da bi se nešto moglo pozitivno događati. Kad je u pitanju YouTube, kriptovalute i cijela ta priča. Od e, tipanja autora do, nemam pojma, do plaćanja u, u kriptovalutama, do plaćanja pretplata u kriptovalutama. Znači, jako, jako velika paleta se tu otvara mogućnosti za kripto svijet za YouTube kad bi oni jednog dana to prihvatili. I onda se dogodio trenutak, dođe e, Nil Mohan, čovjek koji je već izjavio nekoliko puta i da holda Bitcoin i da je kripto friendly i tako dalje, mi smo rekli, evo ga, to je taj trenutak, možda bi se nešto moglo događati pozitivno kad je kripto scena u pitanju YouTube. I sada gledam ovih dana vijesti, gledam ovih dana šta se prenosi, gledam ovih dana kako padaju YouTube kreatori jedan po jedan, ni krivi ni dužni, znači ništa krivo nisu napravili, ništa krivo nisu rekli, pričaju općenito o temama o kojima se priča kad je kripto u pitanju, bez ikakvog obrazloženja, bez ikakvog razloga, YouTube im samo obriše nalog bez mogućnosti uopće da ga vrate. I sad se tu uključili su se, sad ću vam pokazati i koji nalozi, sad ću vam sve pokazati šta se događa, i, ovaj, I sad svi su u nekoj panici i ja razmišljam čovječe, zamisli ako zaista YouTube krene u tom pravcu, gradio si cijelu ovu priču godinama, šta ćemo, u kojem pravcu ćemo mi ići ako se to dogodi. I pitanja za vas isto, vi pratite isto YouTube kreatore, imate omiljene YouTube kreatore, savjet vama isto, zapratite njihove telegram naloge, zapratite njihove grupe, zapratite njihove za, zapratite vi njih na svim mrežama, vi se osigurajte, ne daj Bože da se što dogodi. Šta bi ja napravio da ne daj Bože dođu sutra i ovdje na Balkanu ugase deset YouTube naloga koji prate kriptovalute. Pa recimo moj plan B definitivno bi bio ovdje na na mom portalu kriptoteme.io. Ovdje imam opcije, znači novosti razno pojmovi brmble, ja bi ovdje dodao još jednu opciju videa i mi bi to odradili programski sa mojim developerima. Znači ja bi cijeli svoj sadržaj prebacio na moj portal kripto i tu ne bi bilo apsolutno nikakvih problema što se mene tiče, mi bi samo nastavili ovdje priču koju gradimo na, na YouTube-u bez ikakvih problema. Tako da ovaj šta napraviti i bit spreman. Pa ja, e, sad ću vam pokazati, vam pokazati naloge koji su uklonjeni. Međutim, šta ću ja napraviti? I šta ću ja vas pozvati? Da, čisto da se mi povežemo. Upinani komentar, znači komentar na vrhu, ispod ovoga videa, ja ću vam staviti link na koji se možete prijaviti na newsletter. Doslovno, prijavite se na newsletter, kliknite taj gumbić i mi smo povezani. Jednog dana kad se dogodi nešto, ako se dogodi nešto, bam, isti tren ćete dobiti e-mail, nastavljamo, evo nas na Twitteru, evo nas na novom portalu, evo nas, videa će biti tu, evo nas, znači, isti tren nastavljamo. Meni će to puno značiti da se povežemo, tako da kliknite, jer nemam Telegram grupe, nemam neke grupe za rasprave, nemam Facebook grupe, nemam niti jedan kanal, najvažniji glavni kanal mi je ovaj ovdje preko kojeg smo povezani. Tako da od srca poziv svima vama, idemo sad pogledati što je Bitcoin Arhiv, inače kanal sa 1 milijon i 200 tisuća pratitelja, oni su ovdje prozvali jučer a, YouTube, znači u samo 48 sati su naveli koji YouTube nalozi su ovaj, napadnuti. A, označili su dva službena kanala i YouTube i YouTube Creators a, da jednostavno zaustave cenzuru o čemu se radi, zašto se to događa, zbog čega, znači, legitimni, legalni, normalni Bitcoin content, znači ono gdje se raspravlja o Bitcoinu, gdje se priča i tako dalje, zašto bi oni takve, evo ga i ovdje Digital Asset News je ovdje isto prozvao uh, YouTube, YouTube kreator, znači, misle da jednostavno nije u redu i da oni trebaju napraviti manual review. Evo ovaj na primjer Plamen Donov, to ovaj je u bugarskoj, u bugarskoj najveći kanal u bugarskoj čovjek koji radi konferenciju tamo, čovjek koji priča isključivo o Bitcoinu, o toj slobodi koja se doga događa sa Bitcoinom, o tome neću sad ni ja govoriti još da bi, ja sami treba da ja rečem neku krivu riječ o, o tome o bankama, o ovome, o onome, nemam pojma više, nija ne znam koji im je trigger, koji im je okidač, po kojem oni, po onome što pričaš, odluče, aha, ovaj priča što mi ne želimo da priča, ajmo ga ukloniti. Sad, dečko, dečko godinama razvija uh, uh, svoj kanal, priča samo o Bitcoinu, cijelu, cijelu kripto i Bitcoin zajednicu je stvorio u Bugarskoj, rade konferencije i samo ga lagano pomelo preko noći i on sad mora ispočetka cijeli trud godinama koji je radio ispočetka pronalaziti neke nove platforme pronalaziti neke nove načine tako da ja bi vama svakako svakako preporučio dolje i u opisu videa i pinani komentar na, na, jednostavno prijavite se vi na newsletter, neću vas bombardirati sa e-mailovima, ne bojte se, nećete znati da postojim tamo, ali neka, neka vas u bazi da mi budemo sigurni jednog dana za ne daj Bože da mi odmah znamo isti dan, isti tren nastavljamo.